Projekt Minher započeo je neslužbeno u veljači 2013. godine kada je grad Labin prijavio projekt na natječaj Europske unije, program Europa za građane, mjera 1.2, mreža gradova s nazivom Rudarsko nasljeđe, generator gospodarskog i turističkog razvoja. S velikim entuzijazmom i nadom iščekivali smo rezultate projekta koji je u svibnju 2013. i odobren od strane Izvršne agencije za obrazovne, audiovizualne i kulturne politike Education, Audiovisual and Culture Executive Agency u iznosu od maksimalno 142.000 eura. Bio je to jedini odobreni projekt iz Hrvatske u tom prijavnom razdoblju i pod tom mjerom. Partneri u projektu jesu Ribnik iz Poljske, Karbonija iz Italije, Banovići iz Bosne i Hercegovine, Idrija iz Slovenije, Velenje iz Slovenije, Raša iz Hrvatske i Labin iz Hrvatske u funkciji nositelja projekta, a zamišljen je kao mreža gradova sa zajedničkom poveznicom, rudarskim nasljeđem. Zašto rudarsko nasljeđe? Zato jer je rudarsko nasljeđe naša prošlost, naša sadašnjost i naša budućnost. Nema obitelji u Labinu koja nije bila vezana uz rudnik. Rudnik je bio pokretač razvoja labinštine kao i ostalih rudarskih gradova naših partnera u projektu, a u nekima je to ostao još i dan danas. Projektom se željelo razvijati suradnju u namjeri da se ostvare i unaprijede međusobni odnosi partnera u projektu temeljeni na izvornoj zajedničkoj povijesti s posebnim osvrtom na obnovu i valorizaciju baštine industrijske arheologije te općenito urbanih naselja povezanih s iskopnom djelatnošću. Projekt se provodio od srpnja 2013. godine do rujna 2014. godine, od kada je održano 5 susreta partnera u projektu, pa pogledajmo zajedno kako je to izgledalo. Prvi susret partnera u projektu Minher. Ribnik, Poljska. Grad Ribnik nalazi se u južnom dijelu Poljske u pokrajini Šlezija. U 19. stoljeću Ribnik postaje važno središte rudnika ugljena. Stoga su danas Ribnik i Šlezija najveća rudarska zona u Poljskoj, a i u Europi. Područje grada s velikim rudnicima i elektranama važna je gospodarska regija u Poljskoj, a ujedno i središte glazbe s poznatom Šafrankovi Brothers State glazbenom školom i filharmonijskim orkestrom. Ribnik je grad koji je proglašen među najboljim poljskim gradovima kao Professional Commune Investors Friendly, te je ulaganjem sredstava iz EU fondova u infrastrukturu valorizirao industrijsku tradiciju rudnik Guido, koji slovi za jedan od najpoznatijih svjetskih turističkih i kulturnih atrakcija obnovljenih rudnika. Suradnja grada Ribnika s gradom Labinom i Gospodarskom komorom Istre uspostavljena je 2010. godine zahvaljujući Industrijskoj i Gospodarskoj komori okruga Ribnik, čiji je tadašnji predsjednik gospodin Andrzej Žilak Hrvatskoj i Istri otvorio vrata Ribnika i Šlezijske pokrajine. Grad Ribnik, kao turističko-industrijsko središte Poljske, primjer je dobre prakse u Europi i svijetu na području valorizacije i obnove rudarskog nasljeđa. Ribnik, kao najbolji europski primjer korištenja sredstva iz fondova Europske unije za obnovu i valorizaciju napuštene industrijsko-rudarske baštine rudnika Guido, najbolji je savjetnik kako unaprijediti razvoj gospodarstva i turizma putem projekta regionalne suradnje i korištenja fondova Europske unije. Povezivanjem gospodarskih komora grada Ribnika i Istarske županije stvaraju se uvjeti za bolju konkurentnost Istarske regije, kao i za privlačenje investicija. Prvi susret održan je upravo u Ribniku, a započeo je 17. srpnja 2013. godine. Prvog dana susreta u vijećnici grada Ribnika održan je radni sastanak partnera u projektu na kojem je svaki partner prezentacijom predstavio svoj grad i ulogu u projektu. Susretu su prisustvovali veleposlanik Republike Hrvatske u Poljskoj, gospodin Ivan Del Vecchio, predsjednik Industrijske i gospodarske komore okruga Ribnik, gospodin Andrzej Žilak, zamjenica gradonačelnika Ribnika, gospođa Eva Riška i drugi uvaženi gosti. Ispred nositelja projekta prisutnima su se obratile zamjenica gradonačelnika grada Labina, gospođa Eni Modrušan, te tajnik Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Pula, gospodin Damir Sirotić. Paralelno sa prezentacijama, u gradskoj upravi grada Ribnika održana je interaktivna radionica za mlade koju su vodili predstavnici udruge za mlade Alfa Albona iz Labina i volonterka Europskog volonterskog centra iz Poljske koja je u to vrijeme boravila na međunarodnoj razmjeni u Labinu. Radionice su bile vrlo zanimljive te su stvoreni temelji za nastavak suradnje i pripremu zajedničkih projekata.
Predstavnici Centra za inkluziju i podršku u zajednici u sklopu posjete uspostavili su kontakt sa Udrugom za osobe s intelektualnim poteškoćama i Ustanovom za skrb o osobama s invaliditetom u Ribniku. Drugi dan susreta protekao je u obilasku povijesnog rudnika Ignaci u Ribniku i radio stanice Glivice kao dijelova šlezijske industrijske rute. Rudnik Ignaci osnovan je 1792. godine, a njegovo osnivanje inicirao je ministar šlezijske regije Karl Georg von Hoyn, čije je ime u početku i nosio. Bio je to rudnik u vlasništvu države u kojem se godišnje iskopavalo od 150 do 220 tona ugljena. Najzanimljiviji dio obilaska bio je svakako obilazak rudnika Guido u mjestu Žabze kraj Ribnika. Rudnik se nalazi na 2 razine, a slovi za jedan od najpoznatijih svjetskih turističkih i kulturnih atrakcija obnovljenih rudnika i u kojem se sredstvima iz EU fondova uloženim u infrastrukturu valorizirala industrijska tradicija. Prva razina od 170 metara prilagođena je osobama s posebnim potrebama, a druga razina od 320 metara otvorena je za turističke posjete. Obilazak traje puna 3 sata kada uz stručno vodstvo i kroz intenzivne doživljaje kao što su rad strojeva, inicijacija eksplozije, likovi rudara, životinja, alata, vožnja podzemnom željeznicom, doživljavate i osjetite djelić života i teškog posla rudara. Treći dan boravka protekao je u obilasku rudnika soli Vjelicka, nedaleko Krakova. Rudnik od 9 katova doseže dubinu od 327 metara i dug je preko 300 km. Obiđeno je 3,5 km najznamenitijih dijelova rudnika koje godišnje posjeti oko 2 milijuna posjetitelja. U rudniku se spuštate niz 378 stuba, 67 metara u dubinu kako biste posjetili rudarske hodnike, kapele, oltare, skulpture, Slano jezero i najveću podzemnu crkvu u svijetu, crkvu Svete Kinge, koju su rudari isklesali iz žive kamene soli. Nakon dolaska na dubinu od 135 metara, dizalom se vraćate na površinu. Nezaboravan doživljaj i iskustvo za pamćenje. Drugi susret partnera u projektu Minher, Karbonija, Italija. Karbonija je rudarski grad s 29.365 stanovnika, smješten na jugozapadu Sardinije u regiji Sulcis. Izgrađen je 30. godina 20. stoljeća u svrhu smještaja radnika zaposlenih u rudnicima izgrađenim u doba fašističkog režima kako bi se zadovoljile tadašnje potrebe za energijom. Dokaz izvorne rudarske povijesti je i sam naziv Karbonija, što u prijevodu znači mjesto ili zemlja ugljena. Karbonija i Labin imaju sličnu društvenu povijest temeljenu na rudarenju, razvitku i propadanju ugljenokopne iskopne djelatnosti. Labin, Raša i Karbonija uspostavili su suradnju s ciljem održavanja prijateljskih odnosa i unapređenja već postojećih veza kojima bi se unaprijedio razvoj gradova te omogućio bolji i svestraniji protok ljudi i informacija. Stoga je 30. rujna 2009. godine u Karboniji potpisano pismo namjere o obratimljenju grada Labina, grada Karbonije i općine Raša. Specifična rudarska i graditeljska baština i arhitektura Labina, Karbonije i Raše najsnažniji su motiv za povezivanje i suradnju gradova u cilju prenošenja iskustva i primjera dobre prakse kako bi se kandidiranjem projekata za fondove EU iznašla financijska sredstva za zaštitu bisera rudarske graditeljske baštine i rudarenja koje je bitno odredilo zbivanja na Labinštini posljednja 2 stoljeća. Uloga partnera u projektu je prvenstveno predstaviti Talijanski centar kulture i rudarstva kao razvojni resurs i primjer inovativnog projekta i iskorištavanja vlastitih potencijala kao osnovu za revitalizaciju industrijsko-kulturne baštine, kao i predstavljanje iskustva u pripajanju europskoj kulturnoj ruti industrijskog rudarskog nasljeđa. Naime, iako se na Sardiniji još uvijek kopa ugljen, Karbonija ima vrlo sadržajan rudarski muzej koji je 2012. godine postao dio europske rute industrijskog nasljeđa, European Route of Industrial Heritage, ERIH, i to u sklopu 2 teme,
rudarska industrija i industrijski krajobraz. U Karboniji je održan drugi susret partnera u projektu Minher. Prvoga dana u vijećnici grada Karbonije održane su prezentacije na temu Iskustvo apliciranja projekata revitalizacije rudarske baštine na europske fondove od strane gradova kojima je to i uspjelo, talijanske Karbonije, poljskog Ribnika, slovenske Idrije i Velenja. Prezentacije su vrlo jasno, koncizno i konkretno predstavile velike projekte revitalizacije rudarske baštine koji su aplicirani i odobreni od strane Europske unije te i uspješno realizirani. Jedan od takvih je i Talijanski centar za kulturu ugljena u Karboniji koji ćemo vidjeti i uživo. Sljedećeg dana sudionici su posjetili Talijanski centar za kulturu ugljena koji je osnovan 2006. godine od strane grada Karbonije i georudarskog, povijesnog i ambijentalnog parka Sardinije u svrhu upravljanja i valorizacije lokaliteta rudnika Serbariju, a koji je rekonstruiran i uređen sufinanciranjem sredstvima iz fondova Europske unije. Muzej rudarstva obuhvaća objekt Lamparne, dvoranu s izvoznim tornjem i podzemni rov. Lamparna nosi stalnu izložbu o povijesti rudarenja u Karboniji, rudniku i samome gradu. Ugošćuje vrijednu zbirku rudarskih lampi, alata i instrumenata, fotografija, dokumenata, filmskih zapisa i video intervjue rudara. Podzemni rov, koji smo također posjetili, prikazuje razvitak tehnika iskopavanja ugljena u rudniku Serbariju. U hodnicima se nalazi sačuvana rudarska oprema i veliki strojevi. U suvremeno uređenoj i opremljenoj predavaonici sa 130 sjedišta, direktor Talijanskog centra za kulturu ugljena održao je prezentaciju na temu Kako postati dio kulturne rute Eriha, najveće rudarske rute industrijske baštine, čiji je Karbonija član, a koja povezuje više od 1000 industrijskih mjesta u 43 europske zemlje. Sudionici su posjetili i vanjske površine bivšeg rudarskog kompleksa Serbariju, koji je dao pečat gospodarstvu Sulčisa i predstavljao jedan od najznačajnijih energetskih resursa Italije. Istovremeno, mladi u projektu održali su panel na temu mogućnosti zapošljavanja mladih u Europskoj uniji, koju je vodila Kristina Tolić, članica Europske organizacije za informiranje mladih iz Rijeke, u suradnji s predstavnicima Savjeta mladih grada Labina i Udruge za mlade Alfa Albona iz Labina. U sklopu projekta predstavnici Centra za inkluziju i podršku zajednice iz Labina susreli su se s predstavnicima Centra za osobe s teškoćama u razvoju iz Karbonije i obišli objekte njihovog centra u cilju uspostavljanja daljnje suradnje. Sudionici su posjetili i Baku Abis, mjesto udaljeno 13 km od Karbonije, čiji je projektant Gustavo Pulitzer Finali, koji je projektirao i Rašu. Baku Abis je bilo rudarsko mjesto sagrađeno za potrebe smještaja rudara i njihovih obitelji. Treći dan susreta protekao je u obilasku rudnika Rosas, smještenog 30 km od Karbonije, koji je osnovan 1832. godine, a prva koncesija za iskopavanje rude izdana mu je 1851. godine. U Rosasu se iskopavalo olovo, cink i željezo, te je aktivno radilo do 70. godina 20. stoljeća, kada se radi krize na tržištu minerala koja je potrajala duže vrijeme, zatvara 80. godina prošlog stoljeća. Karbonija, grad utemeljenja, urbano je središte koje nije nastalo spontano, već je unaprijed planirano i definirano. Osim specifične rudarske i graditeljske baštine i arhitekture, oduševljava i svojim sardiniskim temperamentom, otvorenošću, ugodnim ambijentom i prijaznim ljudima. Sve su to razlozi više zbog kojih se na ovo mjesto čovjek jednostavno mora vratiti. Treći susret partnera u projektu Minher, Banovići, Bosna i Hercegovina,
Općina Banovići rudarsko je mjesto u sjeveroistočnoj Bosni i Hercegovini koje povezuje dva industrijska centra, Tuzlu i Zenicu, odnosno kantone Tuzlanski i Zeničko-Dobojski. Godine 1946. započela je izgradnja modernog rudarskog naselja gradskog karaktera koje preuzima sve funkcije za šire područje, a time razvija i svoje ekonomsko značenje. Stoga ne čudi da je rudarstvo, odnosno eksploatacija ugljena, osnovna pretpostavka gospodarskog i društvenog razvoja ove općine. Rudnik Banovići jedan je od rijetkih primjera iskopnih djelatnosti na europskom području. Rudnik crnog ugljena član je Europskog udruženja rudnika Eurocol od 2005. godine. Suradnja između Labina i Banovića uspostavljena je u rujnu 2012. godine prilikom prisustvovanja delegacije Labina svečanosti obilježavanja dana općine Banovići. Namjera partnera u projektu je razvijanje međusobnog razumijevanja i poštivanja s ciljem da se ostvare i unaprijede trgovinski, kulturni i društveni odnosi. Rudnik kao primjer aktivne proizvodnje ugljena zapošljava rudarske inženjere koji posjeduju i praktično iskustvo u rudniku. Time pružaju mogućnost stvaranja aktivnog dijaloga između profesionalca u projektu kao i razvijanje novih oblika zajedničkih resursa industrijske baštine. Obzirom da je Bosna i Hercegovina država potencijalni kandidat u procesu pristupanja Europskoj uniji, sudjelovanje u projektu omogućit će jedinici približavanje europskim zemljama, učesnicama projekta i stvaranje osjećaja europskog identiteta utemeljenog na zajedničkim vrednotama, povijesti i kulturi, te potaknuti stvaranje međunarodnih mreža i partnerstava. Susret partnera u projektu Minher u Banovićima je održan od 7. do 9. svibnja 2014. godine. Prvi dan susreta protekao je radnim sastankom predstavnika lokalnih vlasti, gospodarskih institucija, organizacija civilnog društva i ostalih sudionika projektnih partnera, prezentacijom atrakcija i znamenitosti općine Banovići te prezentacijom rudnika mrkog ugljena Banovići kao pokretača razvoja općine, a kao uvod u posjetu i obilazak samoga rudnika. Sastankom se željelo predstaviti model kako značajnim ulaganjima u investicije osuvremeniti proizvodnju ugljena, olakšati rad u rudnicima, poboljšati zaštitu zaposlenika, osigurati stabilnu proizvodnju i tržišno konkurentan proizvod. Drugi dan susreta je obilježen posjetom najvećem gospodarskom objektu na području općine Banovići, rudniku mrkog uglja Banovići, koji je ujedno nositelj gospodarskog razvoja općine. Rudnik trenutno vrši eksploataciju iz 2 površinska kopa i 1 podzemne jame. Zapošljava oko 2800 radnika, a godišnje proizvede oko 1,5 milijuna tona crnog zlata. Dugoročni razvoj rudnika i gospodarstva općine Banovići temelji se na izgradnji termoelektrane koja mora osigurati siguran plasman ugljena, proizvodnju električne i toplinske energije, otvaranje novih radnih mjesta i podizanje standarda mještana. U okviru posjete rudniku, sudionici projekta Minher posjetili su površinski kop Grivice, radionicu za održavanje strojeva, nakon koje su otišli na vožnju turističkim vlakom Čiro. Turistički vlak Čiro radio je za potrebe prijevoza ugljena u rudniku od 1975. do 2007. godine. Radi tehničke neispravnosti od 2007. godine nije se više upotrebljavao, međutim obnovom lokomotive i 2 vagona 2008. godine počeo se koristiti za turističke vožnje, za što se koristi i danas. U okviru posjete organizirana je zajednička izložba fotografija Labina i Banovića na temu rudarenja i rudarskog nasljeđa. A organiziran je i kulturno-zabavni program Banovićkog kulturno-umjetničkog društva i kulturno-umjetničkog društva iz Babine Grede iz Hrvatske.
treći dan susreta, 9. svibnja, predstavljeni su komunikacijski alati projekta Minher, transnacionalni rudarski rječnik u cilju očuvanja i prenošenja mladima specifičnog rudarskog pojmovnog nasljeđa, interaktivna društvena igra za djecu na temu rudarenja, višejezični vodič primjera revitalizacije rudarske baštine, web portal, Facebook grupa te logo projekta. Otvorena je konstruktivna i kvalitetna rasprava s partnerima u projektu te doneseni zajednički zaključci u cilju stvaranja konačnih proizvoda. Istoga dana, predstavnici svih gradova partnera u projektu Minher položili su cvijeće na centralnom spomen obilježju šehidima i poginulim borcima obrambenog rata. Šetnjom novoizgrađenom šetnicom kroz centar grada posjećen je sajam infopunktova na glavnom trgu na kojem su mladi volonteri povodom Dana Europe 9. svibnja informirali o Europskoj uniji i procesu pridruživanja velikoj europskoj obitelji, pravima građana u Europskoj uniji te pogodnostima koje donosi ulazak u Europsku uniju. Također, posjećen je muzej starih narodnih nošnji i muzej starina u etno selu. Polazeći od ideje zajedničke pripadnosti Europskoj uniji, Labin i Banovići obilježili su Dan Europe 9. svibnja 2014. godine potpisivanjem pisma namjere o suradnji i prijateljstvu. Pismo namjere su potpisali općinski načelnik općine Banovići Mithat Husić i gradonačelnik grada Labina Tulio Demetlika. Time su stvoreni jaki temelji za međusobnu suradnju u području znanosti, obrazovanja, ekonomije, gospodarstva, okoliša, javnog zdravstva, turizma, kulture i sporta. Četvrti susret partnera u projektu Minher, Velenje i Idrija, Slovenija. Velenje je općina u središnjoj Sloveniji u jugozapadnom dijelu pokrajine Štajerska. U 19. stoljeću otvara se rudnik ugljena. Zahvaljujući rudniku, mjesto se brzo razvija, te nakon Drugog svjetskog rata 1959. godine Velenje dobiva položaj grada. Godine 1991. osnovan je Muzej rudarstva Slovenije u napuštenom dijelu rudnika Škale. Grad Labin i općina Velenje uspostavili su međusobnu suradnju 2010. godine u projektu Atrium, Architecture of Totalitarian Regimes in Urban Managements, financiran iz Southeast Europe transnacionalnog programa. Velenje i Labin, osim bivših rudnika ugljena, vežu i primjeri zajedničkog arhitektonskog nasljeđa, zgrade, urbani krajolik i slično, nastalog u vrijeme totalitarnih političkih režima. Cilj suradnje je poticanje zajedničkog shvaćanja povijesnog i kulturnog identiteta kao važnog resursa razvoja lokalne sredine. Općina Velenje vrlo je aktivna u prekograničnim suradnjama te je dosad surađivala s gradovima iz različitih dijelova Europe. Po ulasku Slovenije u Europsku uniju bila je među prvim slovenskim općinama koja se pripremila za dobivanje sredstava iz europskih fondova i to kroz osnivanje takozvane projektne skupine za EU projekte. Kao partner u projektu europski je primjer dobre prakse na području obnove okoliša i uklanjanja negativnih posljedica rudarenja. To kroz europske projekte nastoji predstaviti i primijeniti u vlastitoj okolini dobre prakse drugih gradova. Kroz ovaj projekt predstavit će iskustva u povlačenju sredstava za programe očuvanja kulturnog nasljeđa, izgradnju objekata za razvoj poduzetništva, infrastrukture za turizam i obrazovanje mladih, kao i za okolišnu infrastrukturu. Projektom se otvorila i mogućnost uspostavljanja partnerstva s regijom i razmjena iskustva u cilju kvalitetne pripreme za korištenje fondova Europske unije. Četvrti susret partnera u projektu Minher započeo je u Velenju 19. lipnja razgledom centra grada. Velenje je nastao kao rudarski grad, međutim, poznat je kao vrtni grad zbog mnogo zelenila i kvalitetne arhitekture, pretežno iz vremena moderne, koju vjerno slijede i suvremenije zgrade. U popodnevnim satima organiziran je razgled Muzeja rudarstva Slovenije. Potpuno preuređen podzemni dio muzeja omogućio nam je da doživimo iskustvo rudara koji su se desetljećima spuštali 160 metara duboko pod zemlju da bi na površinu dopremili crno zlato, koje su otkopavali za energetske potrebe Slovenije.
U pratnji vodiča u rudnik se ulazi na potpuno isti način kao što su to činili rudari, liftom po starem jašku iz 1888. godine. Različite prizore iz života i rada rudara, koje prikazuje 20 izuzetnih scena i 15 zanimljivih lutaka, oživljavaju pomoću suvremene audiovizualne opreme. Sat i pol uzbudljivog putovanja u kojem upoznajete mehanizaciju jamskih prostora iz zadnjih desetljeća razvoja velinskog rudnika zaključeno je vožnjom podzemnom željeznicom. Nakon obilaska u crnoj slučionici muzeja otvorena je izložba labinskih umjetnika od rudarskog okna do umjetnosti. Radi se o umjetničkim slikama koje su nastale kao proizvod projekta Labinski uzlet likovnosti 2012. godine. Izložba je ostala otvorena do 5. rujna 2014. godine. Osim izložbe umjetničkih slika, u muzeju su simbolično postavljeni i komadi ugljena iz rudnika svih partnera u projektu. U večernjim satima u Sončnom parku u centru grada Velenja nastupali su Gradski orkestar Labin i Veteranski orkestar iz Velenja. Drugog dana boravka u Velenju, 20. lipnja, domaćini su predstavili svoju općinu, novu financijsku perspektivu europskih fondova, kao i projekte važne za rast i razvoj općine. Kroz skupinu za EU projekte predstavili su svoje iskustva u povlačenju sredstva za programe očuvanja kulturnog nasljeđa, izgradnju objekata za razvoj poduzetništva, infrastrukture za turizam i obrazovanje mladih, kao i za okolišnu infrastrukturu. Usporedno s održavanjem prezentacija, mladi u projektu održavali su interaktivne radionice i obišli objekte za mlade, kuću bendova, mladinski centar i multimedijski centar. Dogovorena je suradnja i zajednička prijava projekta kroz program Europske unije Mladi na djelu. Iskustva Velenja u privlačenju sredstava iz europskih fondova itekako mogu poslužiti kao primjer ostalim gradovima partnerima, što potvrđuje činjenica da ovaj, peti po veličini slovenski grad od 33.000 stanovnika, ima proračun za 2014. godinu u visini od 56 milijuna eura, od čega je 21 milijun eura osiguran iz europskih fondova, a čak 60% proračuna namijenjeno je investicijama u vodoopskrbi, kanalizaciji, energetskoj sanaciji zgrada te ostalim infrastrukturnim projektima. Nakon susreta u Velenju, istoga dana delegacije iz partnerskih gradova krenule su prema Idriji. Idrija je grad i središte istoimene općine u zapadnoj Sloveniji, koja već stoljećima svoje postojanje duguje rudnicima žive, nekad najbogatijim na svijetu. Kako su upravo u Idriji Europljani ponovno otkrili živu 1490. godine, te su sačuvani dijelovi nekada najveće kompleksa za vađenje žive na svijetu, Idrija je 2012. godine upisana na UNESCO popis mjesta svjetske baštine u Europi pod nazivom Baština žive. Osim rudnika žive, Idrija je poznata i po zavidnoj zbirci poznate idrijske čipke. Bratimstvo između Labina i Idrije uspostavljeno je krajem 70. godina prošloga stoljeća, no nakon raspada bivše države Jugoslavije, veze između ova dva grada nisu više bile toliko učestale. Suradnja je ponovno obnovljena 2006. godine, a uspostavljeno bratimstvo neformalne je prirode. Prvi korak prema ponovnoj suradnji bio je susret gradonačelnika Labina i gradonačelnika Idrije u Labinu na Dan rudara, 2. ožujka 2008. godine, a u cilju obnove nekadašnje bliske veze temeljene na rudarskoj prošlosti i tradiciji. U sklopu 4. susreta partnera u projektu Minher, bratimstvo je ponovno formalizirano potpisivanjem sporazuma o suradnji i prijateljstvu. Uloga grada Idrije u projektu je predstavljanje glavnih aktivnosti i pristup ideji o preuređenju rudnika, prezentacija muzejskih i turističkih programa te novih programa razvoja Geopark Idrije, kojim se dodatno ističu lokalne specifičnosti. Partneran doprinos projektu je pozitivan primjer sjedinjenja prirodnog bogatstva s kulturnim nasljeđem kroz muzeje, informativne centre, restorane, agroturizme te trgovine s lokalnim rukotvorinama. Time se potiče i podržava zanatski obrt, ruralni razvoj te očuvanje i zaštita okoliša kao temelj dugoročnog prosperiteta i kvalitete življenja te osnova za budući gospodarski razvitak. Geopark Idrija sadržava ne samo prirodnu baštinu, već i arheološku, povijesnu, tehničku i kulturnu. Dio je europske mreže geoparkova,
European Geopark Network pod UNESCO-vim okriljem. Susret u Idriji započeo je u dvorcu Geverkenek potpisivanjem sporazuma o bratimljenju između grada Labina i općine Idrije, čime je obnovljeno bratimljenje uspostavljeno krajem 70. godina prošlog stoljeća. Sporazum je potpisan u sklopu dana općine Idrija 20. lipnja 2014. godine. Dvorac Geverkenek izgrađen je između 1522. i 1533. godine. Idrijski dvorac, smješten iznad starog dijela grada, očuvao je povijesno ime Geverkenek, što na njemačkom jeziku znači rudarski dvorac. U njemu se u početku spremalo žito i živa, a kasnije je više od 400 godina služio za potrebe uprave rudnika. Tijekom stoljeća u njemu su bili razni uredi, škole, pa čak i stanovi. Današnji izgled dobijaju u prvoj polovici 90. godina 20. stoljeća. Danas je zgrada Muzej Idrije, koji je osobito zanimljiv po svojoj zbirci rudarstva i čipke te glazbenoj školi. U večernjim satima uz kulturno-umjetnički program upriličeno je svečano otvorenje 33. festivala Idrijske čipke. U povijesti su u obiteljski budžet idrijskog rudara mnogo doprinosile žene koje su se bavile heklanjem. Svoju zaradu u cijelosti su namijenile svojoj obitelji za najpotrebniju hranu i odjeću. Višestoljetna tradicija heklanja živa je i danas. U Idriji djeluje čipkarska škola koja brine za očuvanje znanja brojnih tehnika i elemenata heklanja. Svake godine u Idriji se održava festival Idrijske čipke kojim se odaje počast višestoljetnoj tradiciji. Tokom sljedećih dana održan je sajam obrtničkih, ugostiteljskih, kulturnih i turističkih proizvoda kao dodatnih lokalnih specifičnosti i inovativnih programa razvoja rudarskih krajolika. Drugog dana susreta u Idriji delegacije su posjetile Antonijev rov, ulaz u rudnik žive, nekad najbogatiji rudnik žive na svijetu. Kako su upravo u Idriji Europljani 1490. godine ponovno otkrili živu, sačuvani su dijelovi nekada najvećeg kompleksa za vađenje žive. Antonijev rov najstariji je očuvani ulaz u rudnik žive u Idriji i jedan je od najstarijih u Europi. Ime je dobio po svetom Antunu Padovanskom, koji je glasio za jamskog pokrovitelja i zaštitnika od podzemnih nesreća. Od 1994. godine uređen je i otvoren za turističke posjete. Na zasjedanju UNESCO-vog odbora za svjetsku baštinu 30. lipnja 2012. godine baština žive španjolskog grada Almadena i slovenske Idrije, najznačajnijih svjetskih rudnika žive, upisana je na popis svjetske baštine UNESCO-a. Nakon obilaska Antonijevog rova, sudionicima je predstavljen projekt obnove zgrade bivšeg rudnika žive Kaiser, te održan sastanak predstavnika lokalne i regionalne vlasti projektnih partnera. Cjelokupni teritorij općine Idrija je i geopark i dio je europske mreže geoparkova, odnosno European Geopark Network, pod UNESCO-vim okriljem. Geopark Idrija sadržava ne samo prirodnu baštinu, već i arheološku, povijesnu, tehničku i kulturnu. Sudionici su obišli i divlje jezero, te upoznali prirodne ljepote Idrije, koje sa pravom zaslužuju UNESCO-vu zaštitu. Peti susret partnera u projektu Minher, Labin i Raša, Hrvatska. Od 24. do 27. rujna 2014. godine održan je završni peti susret partnera u projektu Minher, rudarsko nasljeđe, generator gospodarskog i turističkog razvoja u Labinu i Raši. Grad Labin je jedinica lokalne samouprave koja teritorijalno obuhvaća 7 naselja smještenih na istočnoj strani Istre. Jedan od oblika međunarodne suradnje, koju Labin njeguje već duži niz godina, je slična društvena povijest temeljena na rudarenju koja je proizvela urbana naselja s istovrsnom matricom. Rudarstvo zauzima važno mjesto u povijesti labinskog kraja. Jedinstveni spomenik labinske povijesti, rudnik kamenog ugljena, koji je 30. i 40. godina prošlog stoljeća bio jedno od najvećih tehnoloških dostignuća na području rudarenja u svijetu, danas čini povijesnu industrijsko-kulturnu baštinu koja se želi valorizirati na način da upravo ona bude zamašnjak i novi sadržaj daljnjem pozicioniranju Labina kao turističke i gospodarske destinacije.
Projektom Grad Labin želi razvijati suradnju u namjeri da se ostvaraju i unaprijede međusobni odnosi partnera u projektu temeljeni na izvornoj zajedničkoj povijesti s posebnim osvrtom na obnovu i valorizaciju baštine industrijske arheologije te općenito urbanih naselja povezanih s iskopnom djelatnošću. Uzevši u obzir da je rudarstvo imalo iznimni gospodarski značaj za razvoj Labina, kao i da rudarsko nasljeđe predstavlja potencijal za njezin budući gospodarski i turistički razvoj, zaštita i očuvanje rudarske tradicije i graditeljske baštine kao dijela arhitektonske i kulturno-povijesne baštine ovog dijela Istre i njena prenamjena u rudnik kulture vitalan je interes grada Labina pretvarajući ga u urbani centar šire okolice. Od srpnja 2013. godine, kada je Hrvatska postala punopravni član Europske unije, Labin svojim geografskim položajem i antifašističkim identitetom te bogatstvom industrijske i kulturne baštine daje svoj doprinos jedinstvu različitosti europske obitelji. Općina Raša susjedna je općina grada Labina te u svom sastavu ima 23 naselja. Smještena je južno od Labina te je kao najmlađi grad u Istri izgrađen u svega 547 dana kao jedan od niza novoizgrađenih gradova u doba tzv. Fašističke ere. Uz Karboniju jedan je od 12 planskih gradova izgrađenih odlukom talijanske vlade Benita Mussolinija. Rudarska djelatnost raškog područja seže u 17. stoljeće od kada potječe zasad prva poznata koncesija za vađenje ugljena u dolini Krapna. Do 1966. godine odvijala se intenzivna rudarska djelatnost. Nakon Drugog svjetskog rata, Raša je s jedne strane zbog svoje fašističke prošlosti sistematski zapostavljena i prepuštena propadanju, a s druge strane kao proizvođač dragocjenog crnog zlata veličana i poštovana. U doba jugoslavenske uprave integrirana je u općinu Labin, da bi potom u novoj Hrvatskoj državi 1993. godine iznova dobila status samostalne općine. Otada se sustavno vrše napori za valorizaciju ovog nekada izuzetno značajnog rudarskog središta. Za partnera projekt je od iznimnog značaja upravo za obnovu i valorizaciju Raše kao rudarskog središta Istarske županije. Antifašistički identitet i bogata rudarska prošlost Raše nesumnjivo je pozicioniraju visoko na listi prioriteta obnove i regionalnog razvoja jedinice lokalne samouprave u regiji. Upravo su zaštita bogate rudarske baštine i specifična graditeljska baština i arhitektura fašističkog doba snažan motiv povezivanju općine Raša s partnerima u projektu. Sudjelovanjem u projektu općini se omogućuje upoznavanje s primjerima najbolje prakse u Europi, a i u svijetu u području valorizacije i očuvanja rudarske baštine. Obzirom da je djelatnost lokalne samouprave u funkciji građana, projektom, kroz primjere dobre prakse, educirat će svoje građane o važnosti njihovog aktivnog uključivanja u području očuvanja rudarske baštine. Peti susret partnera u projektu Minher započeo je u Labinu 24. rujna razgledom Labinske starogradske jezgre, Narodnog muzeja i rudarskog postava u muzeju uz stručno vodstvo. Sudionici su posjetili i Podlabin, rudarsko okno Šoht na Pjacalu, simbol 400-ljetne tradicije rudarenja na ovim prostorima i sinonim duhovne i materijalne vrijednosti ovog radničkog rudarskog podneblja. Pjacal bi u budućnosti trebao postati otvoreni trg preko kojeg se simboli rudarenja međusobno spajaju i nadopunjuju kroz nove sadržaje i namjene i tako nastavno kroz podzemlje u turistički Rabac. Također, obišli su lamparnu, prostor ulaza u bivši rudnik, mjesto gdje su rudari uzimali svoje lampe. Obišli su i novo uređenu suvremenu gradsku knjižnicu, ugodan i gostoljubiv prostor, integriran u autentični ambijent rudarskog nasljeđa, dio zaštićenog kompleksa industrijske kulturne baštine Pjacala. Predstavljen im je i trg labinskih rudara, zgrada Ćeva i Kazarmoni, zgrade za rudare u naselju Podlabin, takozvani Podsolitori od Arsija, sagrađenom na početku 40. godina prošlog stoljeća prema zamislima arhitekta Eugenija Montuorija. Osim upoznavanja sa labinskim znamenitostima, održana je i komemoracija na Krvovoj placi na Vinežu
mjestu na kojem je započeo najpoznatiji štrajk rudara 1921. godine, poznat kao Labinska republika. O štrajku rudara govorio je Tulio Vorano, povjesničar umjetnosti i veliki znalac čije područje interesa i razvitak labinskih rudnika, istarski ugljenokopi, radnički pokret labinštine i štrajkovi rudara. Vijenac su položili Sergio Basquiera, svojevremeni direktor istarskih ugljenokoparaša, i Josip Štemberga, posljednji tehnički upravitelj rudnika Tupljak, dok je voditelj gradskog orkestra Labin odsvirao rudarsku himnu, a za sve poginule rudare skladbu Il Silencio. U popodnevnim satima gosti su posjetili Mediteranski kiparski simpozij, park skulptura na Dubrovi, nedaleko Labina, uz stručno vodstvo predsjednika stručnog savjeta Mediteranskog kiparskog simpozija, gospodina Josipa Diminića, i povjesničarke umjetnosti, gospođe Gorke Ostojić-Cvajner. Obilazak Mediteranskog kiparskog simpozija započeo je šetnjom po Bijeloj cesti, jedinstvenim projektom započetim 1997. godine sa svojom prvom dionicom, koju je koncipirala kiparica Dora Kovačević. Danas Dubrova ima 94 skulpture. Izvan parka postavljeno ih je 16, a stvorilo ih je 85 kipara iz Hrvatske i svijeta. Osim Bijele ceste, delegacije su razgledale skulpture u parku, Tolac amfiteatar i infocentar Punkt Mediteranskog kiparskog simpozija. Cjelokupni program obilaska Dubrove svojom prisutnošću uveličala je Ivanečka rudarska četa, jedina ovakva postrojba u ovom dijelu Europe. Članovi čete pratili su obilazak u posebnim rudarskim uniformama. Drugog dana sudionici završnog susreta partnera u projektu Minher obišli su rudnik u Raši. Obilazak je započeo u Kulturno-umjetničkom centru Lamparna, gdje su se posjetitelji zadužili za lampe, kacige, čizme i ostalu potrebnu opremu za ulazak u rudnik. Nakon prozivke, autobusom su otišli do ulaza u rudnik Raša, gdje ih je dočekala i pozdravila rudarskim sretno zamjenica načelnice Tajana Kovač. Uz vodiče Mladena Bajramovića i Josipa Štembergu razgledali su raško podzemlje u kojem su se 150 metara pod zemljom ispod 20 milijuna tona kamenja vratili u godinu 1921. Spustiti se u labirint labinskog rudnika, svjedočiti teškom životu rudara i biti dio potresne priče o ljudskoj snazi i ponosu, te preživjeti jedan dan u životu labinskih rudara bilo je nezaboravno. Po povratku u nekadašnjem Cetrtem Obroke, mjestu gdje su rudari objedovali, projicirani su dokumentarni filmovi o rudarenju na Labinštini kroz svjedočanstva bivših rudara koje prikazuju ljudsku stranu jednog od najtežih zanimanja u povijesti, a potom posluženi pravi rudarski ručak. Sudionici projekta obišli su i Rašu, nadzemni rudarski kompleks, spomenik talijanske arhitekture 30. godina prošlog stoljeća. Također, autobusom su obišli lokaciju bivše termoelektrane Vlaška i luku Bršica, glavnu luku za izvoz ugljena u doba austrijske, talijanske i jugoslavenske uprave. Trećeg dana susreta održan je međunarodni simpozij Rudarsko nasljeđe, generator kulturnog, gospodarskog i turističkog razvoja u prostorijama Gradske knjižnice Labin. Na otvorenju simpozija sve prisutne pozdravio gradonačelnik grada Labina Tulio Demetlika, načelnica općine Raša Glorija Paliska-Bolterstein, predsjednica Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Pula Jasna Jaklin Majetić, te pročelnik Upravnog odjela za kulturu Istarske županije Vladimir Torbica. Simpoziju je prisustvovao i veleposlanik Poljske u Republici Hrvatskoj Maciej Grzegorz Šimajski. Na simpoziji su izlagali stručnjaci koji su sudjelovali na projektima obnove i revitalizacije rudarske industrijske baštine. Predstavljeni su projekti prenamjene objekata rudarske baštine, načini kako industrijsku baštinu i arhitekturu uključiti u kulturni turizam, projekt kulturnog turizma Istra in Spirit, Rudarska republika kao primjer dobre prakse i mogućnosti kandidiranja projekta prema strukturnim fondovima Europske unije, te projekt rudnika Hrastnik Trbovlje i stanje, razvojni potencijali i perspektive rudarske baštine na području bivše Jugoslavije. U popodnevnim satima održan je vrlo zanimljiv i aktivan okrugli stol na temu Rudnik. Može li mrtvi kapital bivšeg rudnika postati pokretač razvoja? Okrugli stol ukazuje na mnogobrojne probleme s kojima se lokalna samouprava susreće kad je u pitanju revitalizacija rudarske baštine.
Međutim, zaključeno je da rudnik sa svojim specifičnostima, odnosno njegov mrtvi kapital, može postati pokretač razvoja lokalne samouprave. U večernjim satima sudionici su posjetili Rašu te su na trgu ispred crkve Svete Barbare, zaštitnice rudara, prisustvovali manifestaciji svjetlosna instalacija i audiovizualni performans Red Empty Rasha, švedskih umjetnika Karla Michaela von Hauswolfa i Thomasa Nordstada, koja se godinama producira širom svijeta na napuštenim i zapuštenim lokacijama od povijesnog i kulturološkog značaja. Posljednjeg dana boravka delegacija u Labinu organizirana je vožnja brodom pomorskim rudarskim putovima od Rapca do Raškog kanala i natrag uz stručno vodstvo. U toku obilaska sudionicima su predstavljeni proizvodi štićenika radno-zaštitne jedinice za zapošljavanje osoba s invaliditetom iz Labina, ekoplatnene vrećice, vrećice za boce i čaše i keramički proizvodi. Cilj lokalne zajednice je poticanje njihovog aktivnog sudjelovanja u životu lokalne zajednice, razvijanje održivog modela socijalnog poduzetništva te senzibiliziranje domaćeg i inozemnog poslovnog sektora i javnosti na pravo za rad svakoga. U večernjim satima prikazan je film, kratak pregled svih susreta partnera u projektu Minher u Ribniku, Karboniji, Banovićima, Velenju i Idriji. Tom prigodom predstavnicima partnerskih gradova uručeni su komunikacijski alati projekta Minher, rudarski rječnik, rudarska igra i višejezična informativna brošura. Osim navedenog, kao komunikacijski alati projekta jesu i dokumentarni film, web portal i Facebook grupa projekta. Komunikacijski alati koriste se u svrhu informiranja javnosti o projektu te vidljivosti projekta, kao i za njegovu promociju i edukaciju građana o istom. Projektom Minher željelo se oživotvoriti jedinstveni koncept gospodarsko-turističkog kulturnog proizvoda, čija je svrha promocija kulturno-turističkih znamenitosti, te pokretanje novih gospodarskih djelatnosti na lokacijama koje su izvornom namjenom bile povezani sa rudnikom. Kroz 5 događaja u 5 različitih država sa 7 projektnih partnera i više od 600 sudionika predstavljena su iskustva, najbolje prakse i izazovi vezani uz očuvanje rudarske baštine. Činjenica da u gradovima partnera gotovo nema obitelji u kojoj netko od predaka ili ukućana nije bio rudar, pokazatelj je značaja rudarine za lokalno stanovništvo. Formiranjem mreže gradova u projektu stvorena je interakcija među građanima, ustanovama i organizacijama civilnog društva iz svih država sudionika projekta, čime se doprinijelo izgradnji jače povezane Europe. Razvijen je i osjećaj europskog identiteta utemeljen na zajedničkim vrednotama, povijesti i kulturi. U rudarstvu su očuvane stare rudarske vrijednosti, prijateljstvo, solidarnost i nesebična pomoć te potrebiti osjećaj zajedništva. Pratili su projekt Minher u svim njegovim segmentima od ideje do realizacije te je on uspješno realiziran, a partnerski odnosi unaprijeđeni su do te mjere da su se proširili i na druge aspekte međusobne suradnje, prijateljstva i jačanja veze koje postoje od ranije, ali nikad nisu bile toliko intenzivne kao što su sada. Do budućeg projekta uz rudarski pozdrav, sretno!